zapravo radni status u Hrvatskim šumama, što je jasno, jer ništa iza toga nije uslijedilo dodjeljivanje ugovora suprotno pravilima i Hrvatskih šuma i suprotno zakonu, bilo kakva beneficija da je uslijedila temeljem te poruke. Dakle, toga nema, on je očito kao, mislim, ostalo sve sam rekla Hrvatske šume, ja se to nekako puno više niti vraćao, čak i gospodin Jakupčić, vidio sam neku izjavu dao, gdje je rekao da je sve određeno po pravilima, dakle, ako su oni oboje javno stali danas i pred medijima javnosti to rekli, ja mislim da je tu sve jasno. Što se tiče tvrtke, čini mi se da je riječ o biomasi, vidim da je to izašlo danas, također se navodi u tjedniku Nacional. Ja sam morao jutro zguglati da vidim o kojoj tvrtki je riječ, jer nije poznata niti tvrtka, niti vlasnička struktura te kompanije, niti čime se ti ljudi bave. Iz odgovora koji, dakle, nikakve veze sa tvrtkom koja je, koliko sam shvatio, iz Našica nemam, ne znam ništa o njima, morate znati da u funkcioniranju Vlade susrećete se bilo na terenu, ako smo tad negdje bili na terenu ili na nekoj konferencija, ili ako smo zaprimili neki dopis tada sa nekim prigovorom na postupanje od strane gospodarstvenika, na postupanje, ovdje je riječ očito o Hrvatskim šumama ili o ministarstvu, ne znam šta je bilo uopće, ne znam šta je bilo predmet tada. Logično je da predstavnici Vlade postupe po tome na način da proslijede predmet nadležnom resoru. I to radimo svakodnevno u nizu situacija i ne vidim u tome nikakvo moje odstupanje od zakona ili bilo kakvo pogodovanje. Tim više, vidjeli ste i po odgovoru danas Hrvatskih šuma i to su pojasnili očito nakon dobivenih medijskih upita da navedena kompanija ne samo da nije bilo nikakvih pogodovanja, nego je ona dobila raskid ugovora u 2019. i kasnije po prijavi na natječaj nije, dakle, prošla, nije zadovoljavala uvjete. Dakle, ja toj tvrtci pogodovao nisam. Ostalo, ne znam što se navodi, tako da to možete pitati, što god zanima, ja ću da ne sad dobro. Dakle, vezano uz napise koje je objavio tjednik Nacional, nažalost, radi se o još jednom nizu netočnih i zavaravajućih informacija koje kolaju hrvatskim javnim prostorom proteklih dana. Tim više, meni je poznato da je navedena prepiska u opticaju kod pojedinih medija već nekoliko mjeseci. Znamo i od kuda ona dolazi, znamo i zašto dolazi, ali to nije na meni da se time bavim. Dakle, i tada, kad su se pojavile prve te informacije o nekakvoj spornoj prepici i Hrvatske šume, objasnile su činjenično stanje koje je zapravo vrlo jasno, a mislim da je danas svakome dobronamjernom i jasno o čemu je riječ. Dakle, što se tiče konkretno mog slučaja, da tako kažem, u vezi sa statusom gospodina Nike Dujmovića, poznajem li ja gospodina Niku Dujmovića? Poznajem. Jako dobro. Jesam li ga ja zaposlio u Hrvatskim šumama? Nisam. Gospodina Niku Dujmovića, kao što su danas utvrdile, zaposlila je tvrtka Hrvatske šume temeljem javnog natječaja, sukladno zakonu, čini mi se temeljem javnog poziva koji je bio, kako su danas rekli, u srpnju 2018. Dakle, godinu dana prije nego što je jedna moja poruka, koja je očito bila više informativnog karaktera, poznavajući sebe, nego bilo kakvom drugom namjerom poslana gospodinu Jakupčiću tada, koja se sada izvlači iz konteksta, dakle, godinu dana prije nego što je bila prepiska, on je već bio, on se zaposlio i prošao natječaj. U toj poruci se spominje i ugovor na neodređeno, ugovor za stalno, kako god ga hoćemo zvati. Informirao sam se i o tome. U Hrvatskim šumama gospodin Dujmović dobio ugovor na neodređeno 2 godine, otprilike malo manje, nakon navedene prepiske. Dakle, ja bih rekao da je svakom dobronamjernom jasno da moja jedna poruka gospodinu Jakupčiću sigurno nije utjecala na njegovo zaposlenje, sigurno nije utjecala na njegovo promaknuće, kojeg ne znam uopće dalje je bilo, na njegov status u kojem se nisam niti informirao, o njegovim radnim uvjetima, njegovoj plaći, što me uopće ne zanima, niti sam nikad o tome razgovarao s gospodinom Jakupčićem.